Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas ćemo praviti brzu, jednostavnu pitu od tikvice. Ovdje imamo domaću tikvicu, tek ubrana iz moje bašte. Potrebno nam je 300 g pšeničnog brašna, 200 ml mlijeka, 100 ml ulja, 3 jaja, prašak za pecivo, soli da posolimo, 4 kaške kukuruznog brašna. To ćemo staviti da pita bude razabrana, još ukusnija. I ako bude potrebno, malo ćemo vode dodati da bi dobili smjesu koja je jednolična, ne gusta, a ne previše tečna. Vidjet ćemo na kraju kakva će nam smjesa ispasti radi tikvice. Koliko će pustiti vode, jer je tikvica vodena. Tako da ćemo na kraju smjesu morati malo podesiti, ako bude potrebno običnom vodom. Pratite kako napraviti ovaj brzi i jednostavni recept. Znači, ovdje smo pripremili sve sastojke, sad tikvicu ogulimo i izrežemo na kockice. Tikvu smo isjeckali, sad posolimo sa jednom kašikom soli, promiješamo i ostavimo ovako oko 5 minuta da tikva pusti tečnost, da omekša. Pripremamo osnovnu smjesu, osnovne sastojke, dodamo 3 jaja. Dodamo čašu mlijeka, 200 ml. Dodat ćemo i jednu malu kašćicu soli, pošto smo tikvu posolili, da ne bude previše. Sad dodamo i 100 ml ulja. Malo ćemo ostaviti da možemo tepsiju premazati. Dok ovo sve pripremamo, uključili smo revnu na 200 stepeni da se zagrije. Pošto ovo sve brzo bude spremno, dodamo brašno, 4 kaške kukuruznog i 300 g bijelog pšeničnog brašna, kesicu praška za pecivo. To ćemo sad izmiješati. Već nam je smjesa gusta i sad ćemo dodati vodu. Potrebno je dodati 300 ml vode.
Ostalo nam je postepeno da dodajemo tikvicu. Tikvice su omekšale. Pomiješamo lagano da se sve fino sjedini. Tikvica sa smjesom. Gustina smjese smo dodali kukuruzno brašno koje će pokupiti tu tečnost koja bude viška. Tako, to je ta gustina. Dragi moji, smjesa je spremna. Stavljamo u tepsiju i pećimo. Baš brza pita za čas. Pripremimo tepsiju, premažemo sa malo ulja. Prije tog sam tepsiju stavila u rednu da se zagrije. Da je vruća tepsija prije nego što izlijemo smjesu. Pitu pečemo u zagrijanoj redni na 220 stepeni oko 40 minuta. I naša pita je gotova. Odlično izgleda. Što je ovo dobro? Lijepo je dobila lijepu koricu s krajeva. Odlično. I sad dok je još vruća, šta možemo? Stavimo kiselo vrhnje ili pavlaku od ozgo. Premažemo ili kajmak po želji. Ukoliko vam se ovaj recept dopao, svakako pritisnite like, napišite komentar, podijelite recept sa prijateljima da svi saznaju za ovaj recept i dalje pratite kanal Moj kutak za sve nove recepte. Prijatno vam želim i puno pozdrava!